Počela je nova školska godina, nikad neizvjesnija i nikad s više pravila. Festival Slobode okupio tisuće ljudi. Jedni ga smatraju festivalom demokracije, drugi festivalom svjesnog ugrožavanja zdravlja. Predstavljena druga, treća i četvrta faza rekonstrukcije i proširenja Lapadske obale. Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Libertas televizije. Počela je nova školska godina 2020-2021. Nikad neizvjesnija i nikad s više pravila. U Hrvatskoj na nastavu krenulo nešto malo manje od 460 tisuća učenika, a nastava će se ovisno o epidemiološkoj situaciji odvijati prema tri modela. 8 hrvatskih škola nije započelo s nastavom. Među njima je i Dubrovačka škola Marina Držića. Kako su se u prvom danu snašli prvašići, kako njihovi roditelji, a kako prosvjetari, zna Mirela Zijadić. Prvašići su veselo, ali posramljeno krenuli u školu jer iako znaju da će tamo naučiti puno toga, ipak i dalje nemaju punu sliku što ih očekuje. Pa danas je prvi i osnovne, ili se veseliš škole? Da. I što misliš, što ćeš danas raditi u školi? Pisa, uči i ne znam. Se veselite školi? Da. Da. Veselima se. A što mislite, što ćete raditi u školi? Čemu se najviše veselite? Pa, hajde ti reći. Imat ćemo prijatelje. Što ih očekuje u nikad neizvjesnijoj školskoj godini, ne znaju ni roditelji. Pridržavat će se svih propisanih mjera koje se iz dana u dan mogu mijenjati. Pa ja se nadam da će ići u školu za početak. To bi bilo super. A druga stvar je što... A ne znam, nakon ovih mjera silnih, totalno sam zbunjena i ne znam, i nije mi drago to što nemaju ono, odmor, minglanje, to nekakav, to je socijalni segment, ipak su prvašići. Pa nadam se, evo prvo želim reći da mi je tako drago da ispred škole, ispred vrata gdje sam ja išla u osnovnu školu, idu i moja djeca. Mi se nadamo da će sve biti u redu, poštivat ćemo mjere i eto, rekli su sedmicu za sedmicu da će se znati, mi ipak smo optimistični u tom pogledu. Dok osnovna škola Marina Getaldića broji 40 prvašića, osnovna škola Ivan Gundulić broji 90. Škole rade po propisanim mjerama, ipak ne provodi svaka isti model. Tako se veliki odmor razlikuje od škole do škole. Učenici ostaju u razredima s učiteljima, pa ćemo onda vidjeti, budući smo organizacijski napravili razmake po 5-10 minuta i ulaska, tako bi se pomjerao i veliki odmor, odnosno izlazak, da zajednički svi ne izlaze U dvorište. A veliki odmor će biti, znači, za sve učenike po paralelama. Imamo veliko dvorište, tako da učenici mogu biti svaki put na svome prostoru, svaki razred će znati koji je njegov prostor. Trajanje školskih satova u svim školama iste duljine, kraći su za 5 minuta nego inače. Škole će imati također i blok satove. Za tjelesni odgoj našla su se razna rješenja. Za sad, dok traju ovakve vremenske prilike, bit će organizirana terenska nastava na Gracu i na Lokrumu. Samog tjelesnog u dvorani tipa igre, nekih timskih igara neće biti dok traju ove preporuke. Jedan dio dvoranom nemamo tolike kapacitete, ali će zato dio učenika biti na školskim igralištima. Prema preporukama ministarstva, profesori tjelesnoga i učitelji će se toga pridržavati. Znači, koje rekvizite i na koji način mogu koristiti, koje igre mogu igrati. U školama su spremni i za produženi boravak. Produženi boravak, kojih imamo 6 razrednih odjela, će biti od 8 do 5, znači omogućili smo da se produženi boravak nesmetano odvija. Ravnatelji se nadaju kako će se s vremenom mjere ublažavati. Vjerujem da će situacija biti puno bolja i da ćemo se nekako vraćati i u svoje smjene i u normalno vrijeme, naravno uvijek štiteći djecu u tom nekom svom razredu. Prvašićima, ali i svim osnovnoškolcima, želimo sretan i uspješan početak nove školske godine, kao i to da što prije skinu maske i budu djeca neopterećena epidemiološkim mjerama. Prema novim pravilima, ali i u novu školu, krenuli su školarci osnovne škole Montovjerna. Grad Dubrovnik dobio je tako nakon 40 godina novu samostalnu školu. Laura Domitrović. Pa
Osnovna škola Montovjena prva je škola koja se izgradila nakon 1985. godine. Evo imamo školarca, prvi razred, jako smo uzbuđeni, sretni što ne moramo nositi masku. Nadamo se da će sve biti super, bit će super i eto, to je to, škola je lijepa, učitelji super, školarci još najbolji i to je to. I neka vas blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Blagosiljajmo Gospodina Bogu. Prije no što su učenici zasjeli u svoje klupe, škola je svečano otvorena i blagoslovljena. Tome da našim najmlađim sugrađanima zapravo u ovom trenutku moramo dati osjećaj sigurnosti, potpore i da moraju znati da je škola sigurno mjesto. Sigurno se može jedino stvariti kroz odgovornost, istaknula je Kožinek, u školskoj godini koja će zahtijevati puno više uzajamnog poštovanja. Grad je samostalno uložio 75 milijuna kuna, toliko vrijedi investicija u dakle potpunu izgradnju ove škole. Škola broji 20 specijaliziranih učionica, uz njih i veliku i manju sportsku dvoranu, knjižnicu i kuhinju sa blagovaonicom. Ova škola broji za sada 442 učenika. Upisali smo 64 prvašića i tako stvorili razred od 3 prva razreda. A dijete je prvi razred, prvi B, pa nismo imali nikakva posebna očekivanja, jednostavno smo se prilagodili situaciji koji svi drugi i to je to. On je sretan. Ima nekoliko prijatelja koji idu s njim u isti razred i to je to. Sve je dobro prošlo. Škola ima kapacitet za organizaciju nastave u jednoj smjeni za sve učenike od 1. do 8. razreda. I učenici i roditelji se nadaju kako ih u korištenju tog kapaciteta neće omesti online nastava u slučaju potrebe. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno ukupno 117 novih slučajeva zaraze koronavirusom, tako da broj aktivnih slučajeva danas iznosi 2614. Među njima je 307 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 19 pacijenata, 3 osobe su preminule. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 10 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Riječ je o 5 muških i 3 ženske osobe iz Dubrovnika, jedna ženska osoba iz Tona te jedna muška osoba iz Konavala. Imamo 6 izliječenih osoba, preminula je jedna osoba iz Orebića. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirane su 24 osobe pozitivne na koronavirus, od čega su 3 osobe na respiratoru. U samoizolaciji se nalazi 595 osoba. U Zagrebu se ovog vikenda održao Festival Slobode na kojem se okupilo više tisuća ljudi iz Hrvatske pa tako i iz Dubrovnika. Festival i njegove poruke podijelile su javnost. Kelly Glavinić. Dok je dio Dubrovčana bio na trgu Bana Jelačića, s transparentima su poruke podrške Festivalu Slobode slali i sa Brsalja. Tvrdimo da nije prihvatljivo donošenje odluka i mjera na temeljima panike i propagande, straha, jednostrano i bez preispitivanja, već treba razmatrati različite aspekte. Cilj ovdje okupljenih je zaštita ljudskih prava i sloboda koja su ozbiljno narušena u vrijeme ove pandemije. Imaju pitanja na koje od vlasti zahtijevaju odgovore. Jer je to povod da se zatvori sve, da se ljude ograniči, da se stavljaju maske, da se, ne znam, održavaju koncerti, zato što je tu i tamo jedan umre od 88 godina sa 4 kronične bolesti. Pa je taj virus toliko opasan, zašto se niti članovi stožera i političari ne pridržavaju mjera koje nama nameću? Više tisuća ljudi na glavnom zagrebačkom trgu bilo je bez maski i držanja razmaka. Festival Slobode mnoge je zato naljutio, pa se njihova sloboda uvelike komentirala na društvenim mrežama. Ovo treba najoštrije osuditi. Danas, kada ljudi svakodnevno umiru od korone, ovaj skup to negira. Život ne smije i ne treba stati, ali moramo se pridržavati epidemioloških mjera distance, zaštitne maske i drugo. Zanima me samo ovo, hoće li itko od prisutnih sutra kad se razboli reći svom doktoru da je bio na ovom prosvjedu. Sve ostalo me ne zanima i neka demokracija u kojoj svatko ima pravo misliti i reći što misli. Nije pomoglo ni nepropuštanje vozila hitne pomoći na intervenciji, koje je pak jedan od govornika na prosvjedu nazvao demonstracijom sile, dok je Festival demokracije za jedne, za druge je namjerna ugroza zdravlja. Pa slažem se s tim, to bi trebalo. Sad ne znam koliko je to pametno, ali
Slažem se s tim, ono. Meni isto dosta mjera, ovih maski, ovoga svega, volio da se vrati, pa šta bude, neka bude. Zaštiti staračke domove sa strogim kontrolama, zaštiti bolnice, isto kao za vrijeme gripe, a ostale pustiti da slobodno rade. Na Facebooku je cijelu situaciju prokomentirao i ministar zdravstva Vili Beroš. Kao demokršćanin poštujem slobodu i pravo svakog čovjeka na vlastito promišljanje i stajalište o svim važnim životnim pitanjima. Hrvatska je demokratska zemlja u kojoj se njeguje sloboda mišljenja i izražavanja stajališta. Kao liječnik i humanist, kao hrvatski ministar zdravstva, ne mogu podržati neznanstveni pristup COVID-19 metodama koje omogućuju njegovo širenje među građanima koji zagovaraju i promiču organizatori skupa nazvanog Festival Slobode. Vjerujem da se većina hrvatskih građana osvjedočila da su sve mjere koje smo poduzimali osigurale visoki stupanj zaštite od zaraze i njenih posljedica. Sva privremena ograničenja imala su samo jedan cilj, zaštititi zdravlje i živote hrvatskih građana. I u tome smo uspjeli i uspijevamo. Svatko ima slobodu izbora, ali mora biti svjesan i svih posljedica svojih odluka, kako za sebe, tako i za sve ljude u svom okruženju. O svom nastupu i nastupanju svjesno su odlučili svi okupljeni na trgu. Isto tako svjesno i nacionalni stožer donosi odluke, a kako i sam ministar kaže, svatko treba biti svjestan posljedica svojih odluka. Osnovni socijalni kontakt, spontanost i bliskost, šta sve trebaju za svoj pravilan psihološki i emocionalni razvoj. U Dubrovniku je, kao i u 50-ak europskih gradova, održan 6. po redu Women's Bank Walk. Dubrovnik se tako humanitarno povezao s Finskom i ostatkom Europe kako bi pomogao ženama u nerazvijenim zemljama. Naime, događaj Women's Bank Walk namijenjen je sakupljanju sredstava za poboljšanje kvalitete života žena u nerazvijenim zemljama u smislu obrazovanja i usavršavanja znanja. Tako da ćemo, osim ti donacija koje ćemo prikupljati, kao i svake godine, već treću godinu da smo na ovom tu mjestu, prošetati simbolično po Stradunu, vratiti se natrag i sve to obilježiti jednom zajedničkom fotografijom. To stvarno svake godine bude sve više i više novih lica koji, eto, mnogi su i ove godine rekli da nisu nikad čuli prije za događaj i da će se vrlo rado odazvati. Pa evo, živi bili pa vidjeli. Tijekom proteklog vikenda dogodile su se dvije prometne nesreće s teže ozlijeđenim osobama. U proteklom tjednu zabilježene su 4 prometne nesreće s ozlijeđenim osobama, u kojima su 3 osobe teže, a jedna osoba lakše ozlijeđena. Policijski službenici su protiv počinitelja prometnih prekršaja poduzeli 748 represivnih mjera. 462 osobe sankcionirane su zbog prekoračenja dopuštene brzine kretanja. 46 mjera poduzeto je prema osobama koje nisu koristile sigurnosni pojas. 22 osobe prekršajno su sankcionirane zbog vožnje u alkoholiziranom stanju, a 12 osoba je sankcionirano zbog nepropisane uporabe mobitela tijekom vožnje. Najveća koncentracija alkohola od 1,92 izmjerena je 30-godišnjaku koji je upravljao mopedom. Vozač je isključen iz prometa i zadržan u prostorijama policije. Prekršajno je sankcioniran novčanom kaznom u iznosu od 23.000 kuna i jednogodišnjom zabranom upravljanja vozilima A kategorije. U prometnoj nesreći koja se dogodila 6. rujna oko 19.40 u Dubokoj Ljutoj sudjelovala su 3 osobna automobila dubrovačkih registarskih oznaka. Jedna osoba je lakše ozlijeđena, a pričinjena je materijalna šteta. Nesreću je uzrokovao županijski vatrogasni zapovjednik Stjepan Simović, koji je svoj mandat dao na raspolaganje. Sinoć u večernjim satima sudjelovao sam u prometnoj nezgodi koja se dogodila u Dubokoj Ljutoj. Na sreću, prometna nezgoda je prošla samo s materijalnom štetom i jednom lakše ozlijeđenom osobom. O uzrocima i okolnostima nezgode više ću moći izjaviti nakon završene policijske obrade. Izražavam ispriku cjelokupnoj javnosti jer mi je tom prilikom utvrđena prisutnost alkohola u krvi. S obzirom na navedeno, jutro sam predsjedniku vatrogasne županije Dubrovačko-neretvanske županije dao mandat na raspolaganje. Iskreno mi je žao što sam nakon godina uzorne službe ovim činom zasjenio odoru koju cijenim i s ponosom nosim. Stjepan Simović inače je omiljeni vatrogasni zapovjednik bez mrlje u karijeri. Slučaj osudila i Hrvatska vatrogasna zajednica.
Hrvatska vatrogasna zajednica osuđuje ovakav način ponašanja, osobito kada dolazi iz vatrogasnih redova. Iako u nesreći nije bilo težih posljedica, ovo je još jedan dokaz što može izazvati neodgovorno ponašanje. Sukladno zakonskim mogućnostima poduzet ćemo odgovarajuće mjere kako bismo poslali poruku da konzumiranjem alkohola, a potom sudjelovanjem u prometu, vatrogasci štete ugledu našeg humanog zvanja. U Velikoj gradskoj vijećnici predstavljena je druga, treća i četvrta faza rekonstrukcije i proširenja Lapatske obale, što je prvo na redu zna Robert Žarak. Kad je riječ o pucanju cijevi pa do poplava nakon obilnije kiše, u glavnoj ulozi često je Lapatska obala. Sve ovo moglo bi se riješiti skorom realizacijom projekta za koji je ugovor potpisan još u svibnju. Radi se o projektu koji je vrijedan 69 857 603 kuna i 15 lipa. On je financiran 85% iz kohezijskog fonda i 15% iz sredstava državnog proračuna. Riječ je o projektu koji će, kad bude gotov, uistinu promijeniti vizuru grada. Nije dakle izvedba same prometnice, nego u biti izvedba obalnog zida s kojim izlazimo na nekim mjestima i do 10 metara u more, zato i dobivamo dvotročnu dvosmjernu prometnicu. Gledajući smjera Batale prema Ursanu, imat ćemo s lijeve strane nogostup širine otprilike 2 metra. Do Sorkočevića ćemo imati dvije kolničke trake svako po 3 metra, a od Sorkočevića do benzinske postaje INA ćemo imati dvoput po 3,5 metra, a s desne strane ćemo imati šetnicu uz more, koja bi bila širine od 3,5 do 7 metara, kako na kojem mjestu. Naravno, radit će se i na novim vodovodnim cijevima i novoj oborinskoj odvodnji, dok će se zadržati postojeća fekalna kanalizacija. Ipak, radovi neće biti tako jednostavni. Tu je Lučica Batala sa privezanim borkama, Marina Frapa, i to su razlozi zbog kojih ne možemo pristupati s mora, tako da će se izvoditi sve skopna, i bušiti pilote i postavljati zavjese. Izvođaču će to biti malo kompleksnije, ali imaju rok od 30 mjeseci koji je vrlo, vrlo komodan rok i mi smo uvjereni da će to biti i ranije završeno. Sam postupak nabave već je započet. Trenutno smo u fazi da je dokumentacija poslana u SAF-u, odnosno u posredničko tijelo 2 na ex ante kontrolu, kako bi se napravila dodatna kontrola svih uvjeta. Njihov odgovor, odnosno njihovo mišljenje, očekujemo krajem mjeseca rujna, odnosno početkom listopada, a što će nam onda otvoriti mogućnost da pošaljemo i poziv za nadmetanje, odnosno poziv za dostavom ponuda, čime će se svi moći javiti na natječaj, a zato će imati rok od 30 dana. Iz samoizolacije se javio i gradonačelnik Mato Franković, koji je dodao kako bi se s realizacijom projekta moglo krenuti u prvoj polovini 2021. godine. Iz sporta. Za nama je uspješan vikend triatlon kluba Dubrovnik. 17-godišnji Luka Đurović našao se na postolju dvaju akvatlona, a Jakša Diklić osvojio je niti manje niti više nego triatlon Ironman. Savršen vikend triatlon kluba Dubrovnik započeo je sedmim kolom multisport lige i akvatlonom u Kuparima. U ukupnom poretku slavio je Željko Cota, dok je minutu i 30 sekundi poslije drugo mjesto osigurao Luka Đurović. No to nije bio kraj Lukinim uspjesima tog dana. Luka Đurović! Popodne je već bio u Crnoj Gori, gdje je osvojio apsolutno prvo mjesto u akvatlonu Luštica Bay. Nikad nisam prije dvije utrke u jednom danu, tako da sam htio napraviti taj korak i napraviti još veći izazov nego prije. Rekao mi je Daniel Marušić, predsjednik kluba, da dva akvatlona u jednom danu, ja rekao zašto ne i odlučio sam se na taj pothvat. Crnogorski je akvatlon bio jedno lijepo iskustvo. Naselje, Luštica, ne znam kad sam u životu vidio nešto ljepše, umjetno napravljeno, odlična utrka, odlična staza, odlična organizacija općenito i ta plaža gdje se plivalo, stvarno divna utrka. Kombinacija plivanja i trčanja je zarazna, zbog čega i ne čudi da prvi odrađeni akvatlon mnogima ne bude i posljednji. Trčanje smatram svojim talentom, plivanje sam naučio od malena, sam sa 6 godina krenuo plivat i ne znam, kad spojimo te dvije kombinacije, nekako ne možeš stati, to je vuče te opet iznova, završiš jednu utrku, kad će sljedeća. I stvarno stvorila se ta neka ljubav prema tom sportu. No granice je ovog vikenda pomaknuo Jakša Diklić. Kroz Konavle je odradio Ironman triatlon. U prijevodu 3,8 km plivanja,
180 km bicikliranja i 42 km trčanja. Sve je trajalo 10 sati i 1 minutu. Rezultat je više nego dobar. S obzirom na ovo stazi kako su bili uvjeti jučer, baš je bio ono vruć dan. Ono, baš je svjetski rezultat. Pripreme za ovakav pothvat traju cijeli život, tvrdi nam Diklić. Pripreme su dugoročne, mislim, kontinuirano iz godine u godinu se pripremaš, poboljšavaš se i to je to, nije sad nešto specijalno priprema za ovu trku. Posebnog recepta za odraditi 10 sati utrke i nije imao. Prije trke imam neku napravim vizualizaciju utrke i imam te neke zadatke na utrci. Ne znam, podijelim trku na 20 dijelova i imam svaki... Ne znam, svaki dio film je ono, odradim to, idemo sljedeće, ono, nema neki sad da gledam toliko unaprijed na utrci. Ironman nije za svakoga, za Jakšu jest, no svi ostali mogu se priključiti krajem rujna još jednom akvatlonu u još jednom kolu Multisport lige. Odigran je dio susreta drugog kola treće Hrvatske nogometne lige Južna skupina. Goškovci su svladali Uskok iz Klisa rezultatom 2-1. Najuvjerljiviji je bio Zmaj iz Blata, koji je kod kuće s 4 pogotka bio bolji od uranije. 4 pogotka postigla je i Zagora protiv Kamena, Primorac Split 2-0, te hrvatski Vitez Posedar je Osk 1-1. Za kraj dodajmo kako je poznat raspored prvog kola paket 24 Premier lige. Rukometaši Dubrovnika dočekat će Poreč 25. lipnja. U nastavku vijesti donosimo pregled najvažnijih obavijesti i najava događanja. Zbog radova na dalekovodu 8. i 9. rujna bez struje bit će zarade na Pelješcu od 10 do 13 sati. 8. 9. i 10. rujna od 8.30 do 17.30 bez struje bit će Trnovica. Od danas Libertas ima novi vozni red i za gradsko i za prigradsko područje. Uvodi se linija 1D koja povezuje Lozicu i Kantafig. Na linijama 11, 25 i 27 uvedeni su popodnevni polasci. Dodani su polasci na linijama 16 i 23. Postojećem voznom redu dodana je linija 21 Orebić-Dubrovnik koja promotuje ponedjeljkom i petkom. Iz Mokošice u 7.15 i 13.10 polazi će linija koja će voziti školarci. S Glavice Babinog Kuka preko pošte Lapa do Ploča prometovaće linija za školsku djecu u 7.10 te u 13.10. Noćna linija koja prometuje na relaciji Pile Vojnović-Mokošica prometuje petkom i subotom u 1 sat. Za liniju broj 17 uvedeni su poslijepodnevni polasci. Policijska uprava Dubrovačko-neretvanska prelazi na radno vrijeme od 8 do 16 sati. Radno vrijeme sa strankama na upravnim poslovima kao i u policijskim postajama na području županije bit će od 8.30 do 15 sati, izuzev utorkom kada će šalter sala za građane biti otvorena od 8.30 do 17 sati. Dežurna ljekarna je kod zvonika. Prema svim očekivanjima, pred nama je teška financijska jesen, no dobra je vijest da poslodavci i dalje mogu računati na pomoć od države. Više donose Poslovne vijesti. Na jučerašnjoj sjednici vlade premijer Andrej Plenković najavio je kako država i dalje planira tvrtkama isplaćivati novčanu pomoć najmanje do kraja ove godine. Kao mjera pomoći gospodarstvu, iz državnog proračuna za sad je isplaćeno 6,3 milijarde kuna. Manji poduzetnici će do kraja godine dobivati 2000 kuna po radniku ukoliko su imali pad prometa veći od 50%. Ta se mjera odnosi na sve sektore gospodarstva i uključuje otpis pripadajućih doprinosa. Za djelatnosti koje su najviše ugrožene, poput ugostiteljstva, do kraja godine nastavit će se isplaćivati potpora u iznosu od 4000 kuna po radniku. Isto tako, potporu od 4000 kuna dobit će i poduzetnici koji budu zatvoreni zbog odluka lokalnih ili nacionalnog stožera civilne zaštite. Facebook u Americi priprema zanimljiv eksperiment. Korisnicima će plaćati deaktivaciju Facebook i Instagram profila. Pro-
prošle izbore za američkog predsjednika između ostalog obilježile su lažne vijesti s društvenih mreža te brojne grupe za širenje propagande s ciljem utjecaja na birače, no čini se kako ih u to vrijeme nitko u toj kompaniji nije ozbiljno shvaćao. Ovogodišnje predsjedničke izbore velike tehnološke kompanije kao i američke obavještajne službe dočekuju puno spremni te se već dugo pripremaju na brojne mogućnosti utjecaja na birače. Facebook je tako krajem prošlog mjeseca pokrenuo istraživačku inicijativu čiji je cilj saznati kakav je utjecaj društvenih mreža poput Facebooka i Instagrama na izbore. U okviru te inicijative odlučili su se na prilično neobičan potez. Dijelu korisnika u SAD-u platit će da na određeno vrijeme, do 6 tjedana, deaktiviraju svoje profile na ove dvije društvene mreže. Određenim korisnicima Facebooka prikazao se upitnik u kojem ih Facebook pita koliko bi htjeli biti plaćeni za deaktivaciju profila u trajanju od 1 ili 6 tjedana. U toj anketi ponuđena su 3 odgovora, 10, 15 ili 20 dolara po tjednu. U Facebooku očekuju da će u istraživanju sudjelovati između 200 i čak 400 tisuća korisnika na Facebooku i Instagramu. Kako bi zaradili taj novac, osim deaktivacije profila, korisnici moraju sudjelovati u anketama i istraživanjima koje će morati ispuniti prije ponovne aktivacije profila. Pred nama je sunčano razdoblje, a rast će i temperature zraka. Slijedi vremenska prognoza. Do kraja dana pretežno sunčano, puhat će slabo do umjereno jugo. Najviša temperatura zraka danas do 31 stupnja, temperatura mora 23. Lapac, Cavtat i Gorica danas su mjerili 28, Gružmo, Košica i Župa Dubrovačka 29, Gruda najtoplija u Županiji 31, Korčula i Ploče 27, Vela Luka, Vidi Metković 28, Mljet i Lastovo 26 Celzijevih stupnjeva. Sutra će biti pretežno sunčano, ujutro u unutrašnjosti ponegdje s maglom ili niskim oblacima. Puhat će umjerena i jaka bura s olujnim udarima koja će sredinom dana oslabjeti i okrenuti na sjeverozapadnjak i zapadnjak. Najniže jutarnje temperature zraka od 18 do 23, a najviše dnevne između 27 i 31 Celzijev stupanj. U cijeloj zemlji će se biometeorološke prilike poboljšati u odnosu na prethodni dan. Meteoropati će biti boljeg raspoloženja, a kronični bolesnici će lakše podnositi svoje bolesti. Ipak valja upozoriti na tople noći zbog kojih će spavanje i odmor biti otežani osjetljivim ljudima. I stigli smo do kraja vijesti. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav!